Ja mislim, oni koji mene znaju, a mislim da ne, znaju ovdje svi, jer smo dugo godina i surađivali, znaju kako ja razmišljam, kako ja djelujem, kako sam sad vodio glavnu reprezentaciju. Ne vidim razloga zašto bi se tu neko miješao, tako da ne vidim zašto je to pitanje uopće recimo sad potrebno. Smatram da sam neovisan uvijek bio i ostat ću neovisan, tako da tu nema nikakvih dvojbi. Vidim da su neki objavili da imam, ali to je lažno. Dobro, hvala. I kroz 14 dana će i mlade reprezentacije imati svoj nastup i sigurno ćemo dati šansu nekome tko je bio ili ne zna važno sada. Razgovarat ćemo svi, davat ćemo svoj prijedlog, da ćemo vidjeti i nadam se da ćemo dobro izabrati. Ali mislim idući tjedan da ćemo oko srede, da ćemo znati tko će voditi 21 nacionalni tim. Znači, stožar će biti moj brat. Goran Lacković i Vatoslav Mihačić, znači moj stožer koji me je pratio u mladoj reprezentaciji. Mi ćemo biti oni koji će biti ovdje i sad u A reprezentaciji, međutim što se tiče ostalih, o tome još nismo 100% sve odlučili, tako da ne želim izlaziti sa drugim imenima, to ćemo sad kroz nekoliko dana riješiti. Da se zna ko je tu glavni i ko nije glavni, jer normalno u navodnicima miševi normalno ne mogu voditi kolo, tako da ja smatram da u slučajnici mora biti 3-4 igrača koji su produžena ruka trenera i izbornika, jer mislim da jednostavno ni izbornik ni trener nema toliko vremena da se bavi sa milijon stvari koji ima puno posla i normalno da slučajnica mora biti vođena što se tiče igrača. Nisam odgovorio, pa još nisam izbornik, zapravo tek sam danas preseljen, dajte mi malo vremena da vidim kakva je situacija. Znam ih dovoljno, igrao sam s njima, ima i novih, da vidim.